Životi žena, muškaraca, djece i obitelji u našoj državi svakodnevno su ugroženi. Izbjeglice koje u našu državu dođu kako bi u njoj našli zaštitu, u pravilu se time izlažu još većem riziku. Taj rizik predstavljaju prakse Ministarstva unutarnjih poslova, koje osobe u bijegu od progona dalje ilegalno i nasilno protjeruje. Pri tome koristi palice, udarce, pištolje, narušava im dostojanstvo i sigurnost tako što ih do gola skida usred šume, uzimajući im čak i cipele. Početkom svibnja ovoj praksi dodan je nov ponižavajući element, a to je označavanje izbjeglice i drugih migranata trajnim narančastim sprejem, križem nasred tjepna. Organizacije i mediji upozoravali su na prakse nezakonitog protjerivanja koje uz sve ostalo imaju i taj ponižavajući element. U kontaktu sa žrtvama i svjedocima ovih teških povreda, Centar za mirovne studije danas podnosi kaznenu prijavu. A spremni smo poduzeti i sve druge pravne korake kako bismo zaštitili pravo, život i dostojanstvo ovih osoba. Zahtijevamo učinkovitu istragu i sankcioniranje počinitelja. Ova kaznena prijava navodi dokaze koje uključuju detaljan opis povreda, fotografije, svjedočanstva, poimen se navodi niz žrtvi i svjedoka. Policija i žrtve se slažu u jednoj stvari. O ovome ne postoji policijski zapisnik. Što ni ne čudi jer se radi o svjesnom kršenju prava i o počinjenju niza kaznenih djela za koje su osumnjičeni upravo policajci. Jasno je da se radi o političkoj odluci i o sustavnom nasilju. Tome se mora stati na kraj. Minimum onoga što kao društvo od policije možemo očekivati i što očekujemo jest da poštuje zakon.